Stranka pravde i povjerenja će se nadasve zalagati onako odlučno i hrabro za sve socijalno ugrožene obitelji, za sve obespravljene. Nažalost, nezaposlenost i siromaštvo su osjetni na svakom koraku. E to doista ono što ne smije proći neopaženo, s čime se trebamo uhvatiti u koštac i rješavati. Vlastodržci se nisu uhvatili s time u koštac i rješavali. Naime, oni svakakim pričama o nacionalnoj ugroženosti skrećaju pozornost sa svoje dugogodišnje nesposobne vladavine s kojom zapravo potiču nove nacionalne i vjerske sukobe. Tim se manipulacijama dakako nastoje udržati na vlasti. Osobno smatram, a uvjeren sam i vi da ne biste bili ovdje da nije tako, da je došlo vrijeme da se takvoj vladavini utemeljenoj na strahovima, ucjenama, manipulacijama, obmanama, kaže napokon dosta. Da ih se pošalje u zatvor, jer to je vladavina nepravde, korupcije, pljačke i nepotizma. I još bi je žešće i ružnije mogao opisati. Međutim, vi to vrlo dobro znate. Smatram da je došlo vrijeme da napokon dođu pozitivne promjene. Da na čelo ove naše države Bosne i Hercegovine dođe borac za prava i pravdu. Borac za svakog čovjeka bez obzira na nacionalno, vjersko i političko opredjeljenje. Beskompromisni borac za pravo, pravdu i povjerenje. Čovjek koji će osigurati svima život dostojan čovjeka. Koalicija Zajedno za promjene ima takva borca, stoga vas ja pozivam da na predstojećim općim izborima u nedjelju 12. listopada svoju podršku date našemu i vašemu borcu, gospodinu Željku Budimiru.